I na početku smo drugoga dijela susreta između ekipe Nogometnog kluba Varaždin škole Nogometa i Nogometnog kluba Arteks. Podsjećamo još jedan puta na rezultat prvoga dijela. 0:3, dakle, ekipa gostiju Arteksa vodi s 3:0. Thank you.
žuti karton dobio je igrač ekipe Varaždin Špono, gobeti prvi 11, Moris Kuta. Izmjene u sastavu nogometnog kluba Vartix. U igru ušao je s brojem 9 Ivan Kostelac. Ne možete zaboraviti, 5. lipnja u subotu